Filmska kulisa koja pretvara Dubrovnik u najljepši grad u galaksiji, osim prilike za statiranje i zaradu, izazvala je rijetko viđen interes domaće i svjetske javnosti. Postavlja se pitanje može li to postati kontraproduktivno. Gradonačelnik koji je uskočio u ulogu svojevrsnog glasnogovornika ovog projekta kaže sljedeće. Imam vrlo jasne dogovore i stavove koje sam uskladio sa kompanijom koja radi produkciju u gradu Dubrovniku. Uopće uspjeh da se u Dubrovniku dogode ovakve produkcije, da se dogode neke nove produkcije, to je da maksimalno poštujete profesionalnost ekipa. Ovo je najprofesionalniji snimak do sada uopće u Hrvatskoj. Nikada uopće nije zamislena tolika razina profesionalnosti. Poznati novinar Luko Brajlo za ovu situaciju krivca ne nalazi u medijima. Pa ja mislim da novinari ne čine štetu. Novinari samo ispunjavaju ono što su im urednici rekli. Na kom konkretnom slučaju cijelu frku, po mome mišljenju, čini gradska vlast. Ipak, teško je pobjeći od činjenice da je ovo top tema ne samo zbog Dubrovnika, nego i zbog nekih drugih faktora. U vrijeme kad se u državi događa mnogo, mnogo čega, onda je ovako nekakve te kao razbibrižne teme dobro dođu. Naravno, pojedinim trenucima ima pretjerivanja. Gradonačelnik, iako ima pristup setu, na njega ne ide. Ali namjerno nisam htio ulaziti na set da pokažem da ljudi rade svoj profesionalni posao, ali sam zajedno sa svojim ljudima iz grada, cijelo vrijeme smo u kontroli okolo, ne samo u povijesnoj jezgri, ni okolo, da vidimo da sve proteče u najbolje mogućem redu. Znači, ne daj Bože bilo što se dogodi, ja osobno, svi moji ljudi, ključni ljudi koji se bave sigurnošću, koji se bave logistikom, smo unutra. U Dubrovnik su poznati uvijek dolazili i ona medijski mirnija vremena. Danas je situacija potpuno drugačija. A to je neusporedivo. Pojavom interneta, portala je zapravo sve regule dotadašnje koje su postojale ili uvjetno rečeno nekakva pravila su preko noći pale. Prvi čovjek grada uputio je molbu građanima Dubrovnika kojima je filmski set došao u goste. Ja bih zamolio zato sve. Da se ponašamo na isti način kao što ponašaju naši stanovnici na Stradunu. Da se ponašaju kao meštri koji rade kulice, koji znaju enormnu količinu informacija, koji su znali i mogli napraviti fotografije, svega ostaloga nisu to napravili. Da se ponašaju onako kao što ponašaju naši statisti za vrijeme Game of Thronesa kad smo omogućili da scena srama vidi 30 milijuna ljudi. A kako bi Dubrovnik i dalje bio centar galaksije i zvijezda mnogih nadolazećih produkcija, ne bi ga bilo loše poslušati.